Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. Ovaj put u studiju nam se pridružila voditeljica Zavoda za povijesne znanosti Hazu Dubrovnik, Nela Lonza. Dobar vam dan. Dobar dan. E, ove godine već smo zapravo razgovarali i ovaj put govorimo o jednoj velikoj obljetnici. Prošli put je bilo 750 godina Dubrovačkog statuta, ovaj put 500 godina Ljetnikovca Sorkočević. Uh, veliki broj obljetnica. Kako to da baš Dubrovnik tako pun tih velikih brojki? <laughs> Ma, to je više pitanje, želite li naći neki povod za označi da je nešto važno za poveselice zato što imamo nešto tako značajno i lijepo u, u baštini. Ja same obljetnice ne gledam kao posebno važne ali dobro, ova jest okrugla. Zapravo lani je bilo okrugla, valja bit pošten. E, bili smo sve organizirali pa u zadnji čas morali otkazati zbog koron, mjera zaštite od korone. Tako da sad slavimo 500 godina našeg Ljetnikovca u kojoj je smješten od 49. 50. je smješten uh, Zavod, um, Hrvatska, Zavod za povijesne znanosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Dakle, mi smo u njemu relativno novi stanari kad pogledate cijelu tu dugu, cijelo tu dugo razdoblje od kad postoje, ali nekako... Um, osim što smo strukom vezani uz baštinu, jako nam je prirastao srcu, nekako nastojimo učiniti što se može da nam to zdanje da ga očuvamo da, ga, da neke stvari popravimo koliko se može naravno sve je strašno skupo raditi na takvoj građevini zahtjevnoj morate paziti da ne biste nešto neki zahvat učinili koji ne bi bio dobar e, to a druga stvar je što bismo željeli pogotovo dakle u razdoblju koje, koje dolazi nekako ga malo više otvoriti prema, prema građanima Dubrovnika. E, naravno i do sad su na naše programe predstavljanja knjiga ili nečega dolazili. Lijep, lijepi broj publika uvijek smo bili strašno veseli kako bi se cijela naša saloča punila, još bi ljudi stali dole po, po skalinima i okolo po raznim mjestima. Međutim, smo u stvari vidjeli kako smo se primili malo žešće te brige za ljetnikovac. Da ne je dosta ljudi znalo pokucati na vrate, reći, evo ja živim tu u susjedstvu, nisam nikad bio unutra, smijem li ući? I u stvari smo tek onda primijetili koliko je na neki čudan način izoliran od svoje prirodne okoline. Naravno, Promijenila se i ova geografska okolina. Evo sad će se opet promijeniti time što će nestati Jambokunić Gruškog zaljeva, ali je izoliran i od svoje socijalne okoline. Naravno onda kad je tu bio ljetnikovac, nije bilo okolo, ali imamo susjedstvo koje nam je, koje nam je strašno važno. Pa kad ljudi, ili ako i nisu susjedi, drugi građani Durunika, prolaze onude idu na neko mjesto, naš je ljetnikovac opasan Visokim zidom, znači ne vide što je iz i mi bismo htjeli nekako potaknuti ljude da, da nam dođu i mimo tih događanja ili dana otvorenih vrata. I tako da je ovo u sad prvi korak prema tom malom većem otvaranju. Ja se nadam da ćemo to uspijevat nekakvim tempom dalje barem povremeno održavati. Nažalost, nas je jako malo pa onda mi moramo paziti da svoj posao učinimo, onda nam vodstva za građane ostaju u stvari u nekom tako slobodnom drugom trenutku. Da, baš sam i mislio komentirati, to je jedan uh, ljetnikovac kraj kojeg puno ljudi jednostavno i mora proći. Da. Uh, htjeli ne, ne htjeli, neki drugi ljetnikovci su malo manje pristupačni, ali kako inače zapravo stanje ljetnikovaca što se tiče i pristupačnosti ljudima, otvorenosti i naravno koliko su održavani? Pa, naš je jako blizu zapravo gradu. Ovi gruški ljetnikovci su svi e, e, bliže jednostavno. Međutim, od gruških ljetnikovaca koji su bili prekrasni, e, malo koji je ostao sačuvan u svojoj cijelini. Zgrade da, ponekad i drugi neki dijelovi, recimo dio Orsana ili nešto, Međutim, često puta je jednostavno to u valovima različitih modernizacija propalo. Na primjer, sigurno ne znate da je baš na mjestu gruške pjace zapravo bio ribnjak Ljetnikovca koji je tamo u blizini. Naš je međutim osto pošteđen, sretnim nekakvim, sretnom konstelacijom ili, ili ne znam kako bih to rekla uopće. I onda 40. nakon završetka drugog svjetskog rata je imao jednu isto dosta tešku sudbinu. Mogao je otići lako k vragu, da tako kažem, jer je bio skladište unarine pomoći. Bila je neko vrijeme i javna kuhinja u njemu. Nekako je bio na putu da putu propada. Međutim, onda se tu našao pravi čovjek u pravo vrijeme, a to je bio Cvito Fisković, slavni konzervator, neko vrijeme i, i ravnatelj našeg instituta, akademik, tada u svom, svojim punoj snazi, povjesničar umjetnosti, naravno to je prvo trebalo reći, koji je uspio onda e, postići da se Ljetnikovac dobije takvu jednu znanstvenu svrhu, E, to mu je s jedne strane loše jer naravno znanost nema para za previše za održavat e, zgrade ali s druge strane ga je zaštitilo kroz sva ta desetljeća da se nisu radile ludosti da se e, pažljivo postupalo s njim da se nisu radile nikakve intervencije koje ne bi bile opravdane tako da je on do danas evo e, jedan od rijetkih koji je izgubio jako jako malo dijelova svaki dubrovački ljetnikovac vam je kao neka vrsta Lego kockica. Znači, svaki ima glavnu zgradu, ima šetnicu, ima, ima, imao je ribnjak, imao je orsan za barke, imao je taracu, možda nekad neku lođu. Znači, te neke sastane dijelove koji su uvijek prilagođeni, prilagođeni krajobrazu međutim većina njih je gubila to kad bi prošla neka cesta pa bi se onda srušilo kapelicu jorsan recimo ovi reci u, velik, u, u rijeci dubrovačkoj su jako većinom jako okljaštreni kad je prošla cesta uz more jer oni su naravno bili na moru i kad se gradila ta prva cesta onda su već rušeni dijelovi naš je ostao stjecanjem sretnih okolnosti dakle on ima i dan danas ribnjak sa prolazom prema moru ima kapelicu ima šetnicu ima ogromnu taracu prekrasan veliki orsan glavnu zgradu sa svojim isto freskama na jednom dijelu ima prekrasnu jednu ovaj, oslikanu tavanicu u biblioteci. Dakle, stvarno je sačuvani su mu skoro svi dijelovi. Jedino što je izgubio jedan glorijet koji je bio na kraju Taraca, ali evo. To je to. <laughs> ali svakako još uvijek zapravo zanimljivo mjesto za vidjeti, ali prije same emisije komentirali ste kako zapravo rijetko za jedan ljetnikovac za može imati jednu ovakvu obljetnicu za kojeg se točno zna koliko je godina prošlo od izgradnje. Kako je to da baš ovaj tako dobro zabilježen povijesno? E, ima uklesanu godinu e, iznad ulaznih vrata, tako da točno znamo da je, ovaj, da je završen e, 1521. E, za druge ljetnikovce e, najčešće imamo neke e, podatke, zahvaljujući tom nepresušnom blagu Dubračkog arhiva, i to su i gospođa Grujić i drugi prije nje istraživali. E, a imamo zato što su Ljetnikovci bili jako skupine. Nabavljalo se najbolji kamen, dali su se recimo dati, izrađivati oni tordirani stupovi koji su vrlo bili skupi. Znači tu imate ugovore sa recimo klesarima, često puta s korčule ili koji će nabaviti kamen i izraditi neke dijelove i slično. Tako da se zna, ali malo kad znate, recimo znate kad je zaključen ugovor o gradnji, ali ne znate koliko je to potrajalo. Valja reći da se onda do duše dosta brzo gradilo. Evo, to je ovaj. Imale je naime, eh, građevni ugovori su im često imali jednu jako zgodnu klauzulu, a to je da graditelj ne smije preći na drugo gradilište dok ne završi posao. Tako znači... <laughs> dakle, da se to moglo potjerati puno bolje nego danas. Kad ti nestane, jel znači, dođe pa su nestane. biti odgovorni. Da, da. <laughs> uh... Koja bi nekako bila idealna budućnost ovog Ljetnikovca i zapravo Ljetnikovaca općenito s obzirom da su svaki od njih u nekako različitim stadijima postojanja? Da, to je stvarno jako teško pitanje. Jako, jako teško pitanje i pametniji od mene su na tim razbijali glavu. Znači, želite ga s jedne strane zadržati kao baštinu, a s druge strane ne možeš ga jednom obnovit pa ne dat mu sadržaj, jer onda on... Samo košta, a zapravo... Tako da, ipak ja mislim da većina razmišljanja ide u smjeru neke, a samo održivost je velika riječ, jer to su toliko skupe zgrade da teško je doći do tog stupnja, ali da se smisle neki sadržaj koji bi ih donekle hranili. Evo, mi se isto tako pokušavamo sad s našim ljetnikovcem naći neke izvore financiranja koji bi bili pomirlji, koji se daju pomiriti i s našim radom i koji se daju pomiriti sa vrijednošću ljetnikovca, da ne ga ne unakazimo ili napravimo nešto što ne treba, opet da imamo neke, neku stabilniju vrstu prihoda, da možemo u zgradu dalje ulagati. Evo, to, to, je, to, to je jedina u stvari, formula, vidimo to i vani kod, kod povijesnih kuća, da uvijek ili postoji neki, neka vrsta zaklade, trust znači koja to o to tome vodi brigu i ulaže novce, ali to kod nas ne postoji. Ministarstvo kulture nam jako puno pomaže, i recimo kad je trebalo lani obnoviti krov koji nam je dobro protresla bura, su nam dali novce za obnovu. Znači to je svakako jako važno, ali ni oni ne mogu više od interventnih stvari. Tako da evo, naš bi bio cilj da postignemo neki način financiranja u budućnosti da možemo voditi zaista o njemu brigu kako zaslužuje, pa onda i uređivati pomalo i vrt koji je izgubio brojne oznake povijesnog vrta e, i tako dalje. Jeli, unutra restauracije raditi neke i eto. Ali ovakve obljetnice su očito jako dobar početnik da postoje zapravo opće ljetnikovci, da su neki od njih zapravo otvoreni javnosti. Jesu, da, da. Evo, i mi bismo htjeli nekako i, e, i omogućiti građanima da barem povremeno mogu da postoje neki dani u godini kad se može doći posjetiti Ljetnikovac, da im neko pokaže osoba. Mi inače primamo i grupe, i školske grupe, nekada i grupe stručnjaka i povjesničara umjetnosti ili recimo arhitekata koji svi na fakultetu, baš na primjeru našeg ljetnikovca uče što je to ladenski prostor dubrovačkih ovih ljetnikovaca. Tako da evo, a onda je i ono što je posebno, posebno šarmantno ako možeš nekome ukazat. To je da to nisu samo nekakve ljušture, nego da je u stvari ideja dubrovačkog ovca to prožimanje unutarnjeg i vanjskog, otvorenost prema prirodi te lepršave, lepršavi prostori, prozračni prostori u kojima se otvaraju prema svojoj okolini, znači lođe, sjenice, stolovi na različitim mjestima gdje pada sjena, pada sunce, možeš birati što želiš. Dakle, jedan predivan prostor u kojem vidiš koliko se razmišljalo o tome da ustvari da je čovjeku bitan taj kontakt s prirodom. Da, pogotovo prije kada su nisu bile ceste, puno susjeda, da. teško uopće zamisliti zapravo. Ali mi imamo još tu, tu veliku sreću i užasnu odgovornost, moram reći, da imamo okolo jedan cijeli teren dosta veliki. To je zadnji zeleni, baš veliki komadić na tom dijelu Gruškog, Lapackog u stvari već dijela Gruškog zaljeva. Dakle, okruženi smo šumom, to je njegova ljepota. Dakle, nije ostao potpuno izolirani, okružen drugim građevinama, ali s druge strane stalno se borimo sa upadima vandala. Vandala jednostavno. I samo se nas, nadamo da, da, da neće jednog dana planuti, jer ulaze preskaču zidić, pa puše, pa ne znam, pa smo imali svakakvih problema, imamo još uvijek, ne znamo kako. Evo, znači, građani bi nam trebali s jedne strane moć uživati u ljepoti našeg ljetnikovca, isto tako nam pomoći da svi nekako odgovorno zajednički očuvamo to što imamo, da ne bi zbog nekakvih gluposti stradala takva baština. Dakle, eto, s nadom da, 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 ćemo čuvati i ljetnikovce i prirodu oko njih. Hvala vam puno na razgovoru. hvala na pozivu do sljedeće prilike. Hvala i vama, dragi gledatelji, mi idemo na kratki predah, nakon toga nastavljamo s još jednim zanimljivim razgovorom. Poštovani gledatelji, i dalje pratite galeriju. Ovaj tjedan otvorena je i izložba Dubrovačke udruge likovnih umjetnika pod imenom Noć u Sponzi. A nama se pridružio član udruge, restaurator i djelatnik Narodne knjižnice, Robert Kralj. Dobar vam dan. Dobar dan. E, čuli smo izložbe otvorena ovaj tjedan, u ljetu zapravo prepunom izložbi. E, sada je došlo na red i na ovu e, jednostavno jednostavan nekako naslov, ali kako je udruga pristupila ovoj temi? Pa, udruga inače ima plan, svoj program cjelogodišnji. Većinom to je, taj program se sačinjava šest izložbi tijekom godine na raznim izložbenim mjestima. Ovo je četvrta izložba udruge u godini, bit će vjerojatno još dvije. Inače funkcionira tako da na upravnom odboru se dogovore teme, slože, izbiraju i tako dalje. I onda se podijeli program i članovi na osnovu toga rade. Revno rade, <laughs> dobro. Kada je riječ pogotovo o ovakvim naslovima izložbe koje su zapravo jedna riječ, mm -hmm. je li to isto, te, isto tako tu temu i, i započnete ili ona malo složenija kada međusobno razgovarate o njoj pa je naslov puno jednostavniji od onoga što se krije iza? Pa da, naslov je u biti preširok, tema je vrlo otvorena. Tako da se mi sastanemo u međuvremenu vremenu svakako kako bi malo precizirali i usmjerili svoje svoja dijela, to ideje u nekom smjeru kako bi došli do krajnjeg cilja, slike koja bi odgovarala toj temi najbolje. Kao umjetniku koliko je ili lakše ili teže, zahtjevnije ili čak izazovnije raditi ovako na teme, pogotovo koje dolaze periodično, i je li to budi neku vrstu inspiracije kada ne morate zapravo uh, sami smisliti što će biti tema same izložbe ili vašeg jednog dijela, nego kada je to ipak riječ o dogovoru ili čak zapravo na kraju nametnutom temi? Pa svakako umjetnicima je umjetnicima lakše odraditi nešto što se trenutno osjećaju ili žele ili u tom periodu života žele pokazati, iznijeti, nego kad im je zadana tema striktno. Međutim, kako je tema u biti odmah na početku godine jasna za cijelu godinu, tako da se, da se možemo pripremiti na taj način za, da napravimo kvalitetne radove. Kada je riječ o ovoj temi, kako ste vi tome pristupili? Koji je bio nekako kreativni proces tu? Pa evo, izgleda da smo svi na tu temu noć nekako odgovorili iznutra. Svaki je imao svoje viđenje, ono što je želio pokazati ili nešto što ga je impresioniralo izvanka ili nešto što je iznio iznutra. Tako da ima radova od figurativnih do abstraktnih, ovisno o ljudima kako se žele izraziti na koji način prikazati ono što osjećaju ili što vide. Ove godine rekli ste, već smo i vidjeli izložbe udruge, što smo zapravo mogli vidjeti, što je vama nekako ostalo zapamćeno, dakle nešto što bi se trebalo spomenuti? A evo, bilo, bila je ova izložba u Kozelj Štmanja Držića koja se svake godine odvio pod temom Svetog Vlaha, pa smo imali smo glazbu, imali smo još koja je tema još bila, ne mogu se sjetiti. ali ovo je znači treća, u biti četvrta. I što smo još imali? Sad ne mogu se sjetiti. Da, uvega, zato mi je zanimalo, jer, kad je riječ o temama, koliko mm -hmm. kada dolazite do tih mm -hmm. ideja, koliko je bitno da su one malo otvorenije, apstraktne same po sebi, je li tu postoji nekako rasprava o tome, hoće li bi nešto malo otvorenije, malo konkretnije, pa da, dogovara se. Upravni odbor se inače dogovara. Od, ima više članova, je uključen u upravni odbor, tako da se da dolazi do više ideja, na kraju se to u nekoliko sastanaka odredi, što bi se moglo onako op općenito prikazati i u odnosu i da se, se sklopi s nekom, nekim ciljem, programom iz koji je vezan za događanje u Dubrovniku i život u Dubrovniku ili neki osvrt na, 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 na neku kritiku i tako, tako dođemo do nekog okvirnog, okvirnog ovaj, cilja i okvirne ideje i onda se ta ideja kasnije tijekom sastanaka autora, to je slikara, usmjerava dalje do, do, do samog kraja mi vidimo naravno djelovanje udruge kroz izložbe, javna istupanja, kako je to inače između svega toga sastanci, ko, ko, što je to što ne vidimo iza scene, a da i dalje spada u rad udruge ili samo zapravo ležerno druženje možda. Da. Pa bude i ležernog druženja, kontakt preko komunikacijske veze i razgovori, razni dogovaranja, stalno smo u nekom kontaktu u druženju, ako ne preko direktno onda preko veze, preko medija. I ovaj, stalno smo, znači, atento vas da smo <laughs> prisutni. E, ono što je zanimljivo na početku, kad sam vas i predstavio, svi znaju zapravo, ako vas ne znaju kroz vaš rad, znaju vas kao djelatnika u knjižnici. E, cijelo ovo ljeto smo imali kroz studiju, nam je prošlo niz slikara koji su imali izložbe, puno njih je imalo izložbe u samoj knjižnici koje ste zapravo vi i organizirali. Kako je ovo ljeto prošlo? Što ste vi zapamtili iz ovog ljeta da vam je od svih tih izložbi ostalo nekako pametno iz organizacije i cijelog ovog procesa? Inače imamo plan i program svake godine za sljedeću godinu, tako da okvirno imamo u biti postavljene raspored izložbi određenih autora koji su se prijavili i prošli komisiju za sljedeću godinu. Onda poslije te termine usklađujemo i onda se događaju neki pomaci u terminima pa se i tu pokušavamo nekako uskladiti. Uglavnom, većinom je program popunjen cijelu godinu. Izložbe budu od dvije, dva tjedna, dvije sedmice ili tri sedmice po jednoj izložbi, tako da je program vrlo gust i ljudi su, auto slikari su zainteresirani za, za ovaj izlaganje u knjižnicama s tim da mi pokušamo uvijek ubiti, ja pokušavam pratiti program koji bi mogao biti instituciju, na neki način podržati kulturno i podigao podlič, na najviši nivo, s tim da uvijek pokušamo nekako uskladiti program knjižnica i program izložbi da se negdje povezuju ili tematski ili, sa, ili direktno. Tako da imamo raznolike izložbe od opuštenih do vezanih izložbi za temu baš knjižnice. Da, bilo ko je prošao kroz knjižnicu primijeti da su, je često ili oslikana ili uređena da, zapravo da. na temu ili tog mjeseca, godine, ovisi što se da, događa. to je pro, dodatni program, da. <laughs> to je, da, baš sama knjižnica. Kakav se sad, kad je već neko vrijeme prošlo ovog ovih izložbi organiziranja. Kako, kako se pokazao onaj prostor koji na, na prvi pogled možda nekome prije ne bi ni pao na pamet za imati konstantne izložbe? To. Znate što, taj prostor je jako vrlo zgodan zbog same pozicije na pristupačan na, na ulici od Puča. E, mali nije veliki, ali ima veliki izlog. Lako se vidi, lako se uđe. I primijetili smo da, da je zgodan, da je visok. Zidovi su u biti prostrani, bez obzira na to što je prostor mal. Tako da su i slikari primijetili da je vrlo zgodan prostor za izložiti, da se dobro, dobro tu osjećaju. I posjećen je vrlo. Da, puno njih govori da puno turista prođe da, da. i mislim da je prilično dobra stvar što ja kad prođem često vidim same umjetnike da su da, u, prostoru, u prostoru dok izložba traje, samo na otvaranju. Je li to nešto što je dio tog plana ili se to organski dogodilo da se jednostavno se osjetili ugodno tu ostati Pa autori inače, mislim kome je zgodno tu dođe, ostane tu, voli tu komunikaciju sa... sa ljudima koja bude doista i sa turistima i onda dobijaju neke informacije, ugodno se osjećaju i u biti to im je jedan dodatak njihovoj, njihovoj prezentaciji svoje, svojih dijela. Znači, do kraja godine možemo očekivati još izložbi? U... Svakako, do kraja godine je popunjen program. Ima, ima, gošćavamo i autore izvan Dubrovnika, čak i izvan granica Hrvatske. Ove godine mi je najznačajnija uvijek ova izložba u 12. mjesecu gdje pokušavamo skupiti što više autora na temu minijatura. To je ove godine druga izložba na istu temu. Pokušavamo nekako da to bude tradicionalna izložba u 12. mjesecu prije Božića gdje se sastanu uh, radovi više od 60 do 60-70 autora koliko može stati u malom formatu minijatura i bude vrlo zanimljiva, vrlo posjećena. I, ovaj, uh, I to nam je kao neka, bude eto, najčešće krovna, krovna neka izgleda što se tiče baš slikara. Ali inače, za dogodine isto uh, pokušamo pokušati organizirati zanimljivije e, autore, primjer pokušat ćemo vezivati se za glazbenike koji slikaju. Tako da imamo neke projekte koje a nećemo sad govoriti, ali ako uspiju, onda će biti to vjerojatno nešto još bolje. Imamo za sljedeću godinu i poznatog ilustratora koji bi nas trebao posjetiti u petom mjesecu i koji će predstaviti svoju novu, novu knjigu koju je ilustrirao sam. On je poznat inače i van granica Hrvatske. Tako da bi nam i to bila jedna od vrhunskih događanja, jedan od vrhunskih događanja knjižnice. Znači, se čemu radovati. Da, svakako. E, hvala vam puno na razgovor. Hvala lijepo i vam. E, izložba Noć Dubrovačkoj druge likovnih umjetnika otvorena je do 10. listopada u Sponzi. A vama, dragi gledatelji, hvala na pozornost i do sljedećeg puta. Doviđenja. you